Kako je lijepo šetati u mirnom i sigurnom okruženju. Možda nismo ni svjesni kako nam je dobro za razliku od drugih država, sredina, krajeva, situacija. Otočac je top destinacija. U dubokoj boli javljamo svim rođacima, prijateljima i znancima tužnu vijest da je 27.7.2024. u 72. godini života preminula naša draga Milka Cvitković. Čuvarnac će biti u ponedjeljak 29.7.2024. godine na groblju Gornje Dubrave u Torcu. Posljednji ispred drage na pokojnice bio je danas 30.7.2024. u krugu obitelji. Duboko potreseni i bolno javljamo svim rođacima i prijateljima i znancima. Žalost mi je da nam je naša draga Marija Dujmović Pekvica umrla nakon kratke bolesti u 84. godini života. Pogreb će se obaviti danas u 18 sati u Ličkom Lešću. Duboko potreseni i bolno javljamo svim rođacima i prijateljima i znancima. Žalost mi je da nam je naša draga Milka Bolkovac umrla nakon kratke teške bolesti u 75. godini života. Pogreb će se obaviti u srijedu sutra u 16 sati. Duboko potreseni bolom javljamo svim rođacima, prijateljima i znancima. Žalosnu vijest da nam je naš dragi Josip Kovačić Tonkov umro nakon kratke teške bolesti u 76. godini života. Pogreb će se obaviti sutra 31.7.2024. u 18 sati u Ličkom Lešću. Poznao sam pokojnog Josipa. Evo, saučešće obitelji, počivao miru Božijem. Bio je vrijedan čovjek, borio se kroz život, trnovito, ali eto, bolest ne bira ni mjesto ni vrijeme, nažalost je tako. 21 sat i 15 minuta. Pozdrav svim mojim dragim gledateljicama i gledateljima YouTube kanala TV Loki. Evo, zadnji par dana nešto malo štekam sa videozapisima, ali evo, potrudit ćemo se, malo smo u gužvi, malo radimo i tako. Lijepi pozdrav iz našeg lijepog malog grada Otočca.